Pratioci kanala Selo i Zavičaj. Danas ćemo vam ovdje predstaviti jednu vodu, izvor života. Ovdje na ovom mjestu gdje vidite tu vodu, ona je nastala neke ovako kao što je vidite 2012. Ali prije toga tu je bila voda gdje se zakopana bara, gdje se mogla stoka da napije koja prolazi ovim putem. Normalno sada ovdje nećete više vidjeti nikakvu vrstu stoke, to bi bilo čudo da nešto prođe, osim motorna vozila terenska. Na ovom mjestu je posle toga, prije toga bila u stvari voda koja je tu i tamo dok je ne zagrije ljeti mogla još nekako biti, a onda presuši i nije više bilo. Ali istraživanja geološka na ovim prostorima koja su vršena 1987. 88. Baš na ovom mjestu radila je dubinska bušilica. Tu je bila mašina koja je bušila promjer nekih 12 mm, 12 centi, hoću reći 120 mm. I ovo dubinski. I posle tog bušenja tu je došla dubinska voda, normalno, koja je vrhunskog kvaliteta. Mogu vam reći da je stvarno nema na ovom području daleko ovake, vjerujem da ju samo može konkursati voda Olimpija koju ima Coca-Cola iz Sarajeva u svom dvorištu, tvornici. Međutim, ova je voda tako kvalitetna da ne sadrži u sebi čak ni kamenac, ništa. Možete je držati u flaši koliko želite, bit će uvijek ista. Iako mi dok trošimo ovu jednu bocu pa se naspe u neki drugu posudu, vjerujte, nikakva crta ne ostaje posle nekoliko, kad izviješ iz flaše malo pa stoji tako, pojavi se neka crta, međutim ovdje tu nema nikakvog traga. Voda je stvarno vrhunski kvalitet, da je teško do ovake vode doći. I malo ko zna i od ovih mještana, ljudi brzo zaboravljaju da je ove kapi života plod dubinskog bušenja. I mi sada imamo tu kvalitetnu vodu. Ovdje je samo jedna cijev i ništa drugo, ona odozdo izvire. Otkopali smo oko da ne zaljeva, ali eto, opet budete, sabere se lišća nekog. Ovdje ne mora niko doći ubaciti nešto jer je zatvorno. I bolja je, ova je voda mnogo bolja od one u mom prethodnom klipu, koja je isto tako dobra voda, ali s ovom se ne može takmičiti bilo koja voda, koja druga daleko. I tu ovdje sam ja sasipao pa gore ne teče na ovu, ali na ovu teče do ovu česmu koju vi vidite. Tu je česma Givitara, moj projekat koji sam ja napravio upravo
za ovaj dio. Vidite kako to ide. Vidite. To je to. Ide tamo. I tako. Baš zanimljivo, jel tako? Ta je česma projektovana da upravo ovaj givit koji vidite da zadrži svu ovu vodu. Može se izraditi na više načina. Ja sam je smislio i nigdje ne postoji tako nešto, ali ovo je planinska česma koja ima funkciju da voda može da kaplje pomalo manje i više, što to osigurava da voda pomalo protječe, a da pritom ne istječe i da ne može smrznuti ovakav tih česme nikad u zime, koliko god da je zima. Vi možete ovdje doći nasuti ovu vodu, neće biti smrznuta. Ova česma je postavljena baš tu neke 2014. godine i evo i sad funkcioniše, znači ništa posebno, ona samo ima tu inoks koji je ravan sa ovim ovdje. Trebalo je i ovo biti od inoksa, ali nije se pronašao i dio je česme naprijed od inoksa, tako da to neće odlaziti i ona mora da zadrži svu tu vodu, da čeka domaćina da naspe ove dragocjene kapi. I to je to, ovim izvor života. Ovdje vrijedi doći, ali malo ljudi znaju za ovo mjesto, pa nema gužve. Ali evo vidite kako ja naspim. I tu ima u blizini jedan lovački bungalov, evo ga tamo, pa može sjest 15 ljudi bez problema na ovo mjesto. Jako je ovdje lijepo, ima gdje zapaliti vatra. Za neke putnike, navernike koji vole turizam, prirodu, pa kod mene bi se moglo i prenoćiti, ima smještaj. Za sve one koji ne žele odmah da se vrate. Ovo je priroda, ovo je život. Šta drugo da kažem, dođite, Crveno brdo. Malo na ovom mjestu možete raspaliti roštilj i nemojte zaboraviti izvor života, ove kapi. Ovo ne možete nabaviti nigde. Možete sipati svugdje vodu, ali ovaj kvalitet prirode se može takmičiti samo sa rijetkim vodama. Da nije bilo te bušilice, ni mi ne bi imali ovako lijepe kapi života. Zato ja vas pozdravljam, zapratite moj kanal, ko želi pretplatite se, snimat ćemo svakakih sadržaja i vjerujem bit ćete zadovoljni, ne sada, ali sigurno prije dok se vidi. Ovo je još kanal u razvoju, ali vjerujem bit će lijepo, snimat ćemo i priče i to je pretplata, ništa ne košta. To je samo način da brže dođete do videa čim on bude dostupan. I tako, ovom prilikom ja ću odjaviti ovaj sadržaj i pozdravljam sve one koji zaprate ovaj kanal i dođite, uvjerite se sami na ove kapi života.